Otok je poznat kao destinacija vjerskog turizma, prije svega jer ovdje u Ludbregu se nalazi jedinstveno euharistijsko svetište pri dragocjene krvi Kristove, priznato bulom pape Leona X. još 1513. Od tada pa sve do danas ovdje hodočasti vrlo veliki broj ljudi, a brojimo i do 100.000 ljudi u jednom vikendu, što je za mali grad poput Ludbrega stvarno godišnje događanje. Ludbreg je ujedno i izletnička destinacija zbog toga što, iako je na istoku Varaždinske županije, nalazimo se u centru svijeta, što znači da su sve okolne destinacije vrlo blizu Ludbregu. Recimo, najbliže su nam Varaždin, Koprivnica i Čakovec, a do Zagreba je nekih možda sat i pol vožnje automobilom, što je relativno blizu. I zagrebačko tržište nam je ono nekako najvažnije i uglavnom svi Zagrepčani vole dolaziti ovdje u Ludbreg jer smo blizu. Maknu se od gradske vreve, buke, ovdje je u mir Ludbrega gdje mogu i duhovno se obnoviti, ali mogu i aktivno provesti svoj odmor. Uz aktivni outdoor turizam razvijamo i kulturni turizam, što nam je osobito važno, pogotovo sad kad smo otvorili arheološki park Jovija. Dakle, jedinstveni je arheološki park što, osim ostataka iskopina u dvorištu arheološkog parka, ima i informativni centar i muzejski postav. Ovo je komadić raja Hrvatske i morate ga doći posjetiti, zato jer se ovdje živi mirno, gostoljubivi su svi, možete se odmoriti i duh i tijelo, možete aktivno provesti odmor, blizu su vam svi veći centri, a ipak ste u centru svijeta.